Oboje bajne, kuje, dao mu stija i drugu boja ne ide dok sam živ. Ovako je sinoć bilo u štabu SPP-a u Sjenici nakon proglašenja pobjede na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće. Ovako je bilo na ulicama. Čestitke za fer i korektne izbore u pratnji saradnika i sjeničaka uputio je kandidat za vijećnika i predsjednik opštine. Novu političku praksu, odnosno novu političku kulturu u Sjenici, a verujem i šire, unijela stranka Pravde i pomirenja time što... Još jednom svima čestitam i neka je sa srećom i svaki put, potpuno sam siguran, pravit ćemo sve bolje i bolje rezultate. Ovo je pobjednička ekipa, ovi ljudi zaslužuju da budu pobjednici uvijek. Neka vam je sa srećom pobjeda. Apsolutna pobjeda u Sjenici govori da smo mi najjača stranka ovdje, da je muftija i dalje živ, da živi muftija i dalje! Muftija! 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 Još jednom smo pokazali da smo jači nego svi ostali zajedno. Pokret slobode, pokret promjena, kreće iz Sjenice, idemo još bolje, još jače! SPP je ističu pokazala da je u svakom mjestu najjača, da sjeničaci podržavaju politiku rahmetli muftije Zukorlića i da s tog puta neće skrenuti.